ako je jedno dijete u školi gladno, ali nažalost vidim da svi ti trbusi iz ovog Visokog doma to ne mogu vidjeti, odnosno razumjeti, jer se kaže da bi nekoga razumio prvo moraš hodati u njegovim cipelama. Ti koji su doveli ljude do kontejnera, do redova pred pučkim kuhinjama, njih nažalost za takve stvari nije briga. Međutim, postoji nešto što im je bitno, a to je imaju li ravnatelji licencu ili nemaju. I da stvar bude gora, prije 8 godina je već donesena ta uredba da ju trebaju imati, pa sad nakon 8 godina što se nije ništa po tome radilo, sad ju miču, pa što se mene tiče mogli ste ostaviti to još 50 godina da stoji, onako ne biste provodili. Ništa se neće ovom uredbom promijeniti. Mijenja se slovo zakona, u praksi se ne mijenja ništa. Dok u isto vrijeme djeca u školama gladuju. Zašto država ne zaštiti tu djecu, zašto ne kaže da djeca koja po svojem vlastitom svjedočenju nemaju novaca ili čiji roditelji nemaju novaca, nemaju pravo na besplatan školski obrok. Vi ćete reći, pa da, kao postoje neki socijalni cenzusi. Pa što vrijedi socijalni cenzus gladnom djetetu? Što ono ima od toga što njegov roditelj formalno nema pravo na to da ono ostvaruje besplatan obrok, a ono je gladno? Što? Što od te birokratske forme ta djeca imaju? Nažalost, ništa. Ali zato, recimo kolega Sinčić moj, on je bio uzorit učenik, nikad nije prepisivao u školi. Ja sam se šokirao kad sam to čuo i njegovi kolege iz škole su mi to potvrdili. Ali recimo ja jesam prepisivao i ako bi me ulovio profesor u prepisivanju, bio bi kažen, bio bi mi uzet test, dobio bi jedan. Ali kada ministar obrazovanja prepiše od nekog drugog i preda dio tuđeg rada kao svoj rad, tada sankcija nema. Znači, nad djecom se vrši represija u školama, djeca gladuju. I još jedna stvar, zbog koga postoji obrazovanje? Zbog koga, dame i gospodo? Pa zbog djece. Koliko predstavnika učenika sjedi u školskim vijećima? Nula. Zamislite, učenici koji su predmet i zapravo subjekt u cijeloj priči, njih se predstavlja kao neki objekt koji se ne pita ništa. Zašto djeca nisu ta čiji se glas može čut, čiji se mišljenje može čut? Zašto djeca ne bi demokratskim putem, učenici u školi, neka se kandidiraju koliko god djece hoće za glavni, to jest za školski odbor, i neka oni sa najviše glasova nek bude izabran. Naučila bi se demokraciji, naučila bi se izbornom procesu, vidjela bi da i ona odlučuju, odnosno suodlučuju. Međutim, naravno, obrazovni sustav je nedemokratski, djecu se ništa ne pita, uvode se koje kakve promjene poput državne mature. Što je državna matura napravila? Za koliko se povećao broj radnih mjesta zbog uvođenja državne mature? Nula. Rezultati PISA testova, znači međunarodnog standarda, su katastrofa. Ispod prosjeka smo. Umjesto da se krivi obrazovni sustav koji djecu ne uči razmišljanju, koji ih uči lupetanju na pamet, ministar je, ili koji već političar, ispričavam se, mislim da nije ministar, neko drugi, krivio je djecu nacionalnih manjina, da zbog njih smo slabi i tako dalje. Uglavnom, svi su drugi krivi, ali oni koji su stvorili ovaj sustav, oni nisu krivi. Oni nikada nisu krivi, niti mogu biti krivi. I uglavnom, suma sumarum, stanje u školstvu je katastrofa. Mladi su nezainteresirani za politiku, za politički proces. O tome im se ništa ne govori. Djeca u školama nemaju pravo na repliku, nemaju pravo na pojedinačnu raspravu. Oni mogu tamo samo sjedati, šutat i nemaju pravo na svoje mišljenje. Profesor je uvijek u pravu i to je to. To je obrazovni sustav pod vašim vodstvom.
dame i gospodo iz HDZ-a. Dame i gospodo iz HDZ-a, da, tako to izgleda. I naravno da djeca ne vole ići u školu, naravno da je djeci gradivo dosadno, naravno da djeca markiraju škole. Ja sam markirao, pa naravno. Pa ko će to slušati te priče? Ko će to slušati, dame i gospodo? Pa vi sami ne dolazite na sjednice Sabora, a dijete ako ne dođe izostane jedan sat, spremaju se stegovne mjere protiv njih. Probajte, dame i gospodo, plagirat, ajmo reći prepisat na fakultetu ispit, izbacuju vas sa fakulteta. Mjere su protiv studenata drakonske. Mjere protiv studenata su drakonske. Mene se proziva, ne znam, kao političara da sam jeo na tuđu iksicu. To je optužba protiv mene, eto. To su takve konstrukcije kojima se služe ljudi poput Bujanca i sličnih. Volio bi da iz ove rasprave izađemo pametniji. Znači, predlažem vam tri stvari za početak. Da se svoj gladnoj djeci da besplatan obrok i da ne može taj neki birokratski cenzus biti ključ po kojem se određuje ko ima pravo na besplatan obrok, ko nema, pa onaj ko nema, nema veze što je gladan. Nema veze što je gladan, a znate zašto nema veze? Zato jer smo mi ovdje u Saboru siti, zato jer u WC-u saborskom ima WC papira. Pogledajte kolika je cijena hrane, kolika je cijena, ne znam, soka, kave, čaja u Saboru, pogledajte kolika je u osnovnim ili srednjim školama. U kantini, u srednjoškolskim kantinama. Zašto djeca u srednjoj školi, recimo u petoj gimnaziji gdje sam ja išao, zašto oni moraju plaćati PDV kada piju kavu ili čaj, a mi ovdje ne moramo? Zašto ne oslobodite PDV-a školske kantine? Pa nisu djeca bogatija od nas. Ali vas to ne zanima. Vas zanima reguliranje licenciranja ravnatelja. Cijeli dan ta rasprava ovdje, a jasno iz aviona, kao što sam rekao, da ste već prije 8 godina doveli zakon po kojem ništa niste napravili. I znate što se dogodilo? Vi ste prije 8 godina tako ukrali cijeli dan raspravljajući o ničemu, pa sad nakon 8 godina opet kradete cijeli dan raspravljajući o ničemu, a kao što rekoh, djeci je katastrofa. Katastrofa. Uništili ste mladim ljudima budućnost, oduzeli ste im priliku da žive u ovoj zemlji. Sa mnom na galeriji gore prije ove rasprave bila jedna djevojka koja sutra putuje za Njemačku, zato jer u ovoj zemlji nema posla za nju. I kaže koliko mladih ljudi od 20 godina sutra će skupa sa mnom sjesti u autobus. Koga to, gospodo iz HDZ-a, od vas zanima? Vi ste svoju djecu zbrinuli, vaše djeci je dobro, sinovi tajkuna koje ste stvorili razbacuju se novcem, a mi ovdje raspravljamo o čemu se cijeli dan ovdje raspravlja, jedno veliko ništa. Pa jel vi slušate uopće, gospodo iz HDZ-a, sami sebe što pričate? Pa pitajte se javnost koja ovaj cirkus, ovu farsu gleda, koga ovo zanima što vi pričate? Nemate srama gledati me u lice, to je žalosno. Morali biste se, ako nemate srama mene gledati u lice dok govorim, barem pogledajte sebe u ogledalo i zapitajte se kakvim zakonima se bavite i što nam stavljate tu na dnevni red. Od ovih zakona nema niko koristi. I ponavljam što je ključno, djecu morate uključiti u školske odbore. Pa ne mogu djeca koja su predmet cijele priče biti isključena iz donošenja odluka. Pa mora se njih pitati. Ne, ali vi ćete reći šta nas briga, šta djeca misle, to su djeca. Za mene to nisu djeca. Ta djeca će danas sutra biti birači i oni će vam presuditi. Mlade generacije kojima niste isprali mozak putem Stankovićevih emisija i državne televizije. Hvala. Zahvaljujem uvaženom kolegi Pernaru na ovoj raspravi. Imamo nekoliko replika. Prvi se za repliku javio uvaženi kolega Bojan Glavina. Da opet u istom parlamentu sjede hrvatski i srpski predsjednici, da imamo istu valutu sa Srbijom, da imamo zakone usklađene sa njima itd. itd. Je li to bio cilj našeg prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana? A taj cilj, odnosno
opet povratak u istu državnu zajednicu sa Srbijom je neminovnost unutar EU. Ja osobno smatram da je EU na neki način jest neka vrsta državne zajednice. Mislim da će se većina sa mnom složiti. Isto tako će se većina složiti da će Srbija na kraju postati njen dio. I što se događa? Vi ćete reći da predsjednik Tuđman je htio takvu Hrvatsku koja dijeli suverenitet sa Srbijom itd. itd. Je li predsjednik Tuđman to htio, dame i gospodo iz HDZ-a? Po meni nije. Jedina razlika između Jugoslavije i Europske unije, vi ćete reći, jest, mi imamo ovdje Hrvatski sabor. Pa bio je i sabor neka vrsta i u socijalističkoj Jugoslaviji, ali je glavni bio onaj u Beogradu. Danas je glavni onaj u Briselu, jer onaj u Briselu donosi direktive, odnosno zakone koji su obvezujući za sve i kojima se svi moraju pokoravati. Razlika između Hrvatske u Jugoslaviji nekada i Hrvatske u EU danas je samo u tome što se Hrvatskom danas upravlja iz Brisela, a ne iz Beograda. Ako pogledamo na standard prosječnog radnika, vidjet ćete da on danas puno slabiji nego je bio u Jugoslaviji. Radnici danas u Hrvatskoj u Konzumu, u Konstruktoru, u Bili ili u nekoj građevinskoj firmi, drugoj, mogu ili u tvornici, Željezari Sisak, zapravo ona je propala, kao sve i tisuće drugih radnih mjesta, ili radnici u rafineriji INA Sisak, mogu samo sanjati o tome da dobiju stan od svoje firme, sanjati o tome da grade vikendice na moru, sanjati o tome da im inflacija pojede kredite itd. Znači, ukupno ostvarenje naše u ovih, hajmo reći, 25 godina naše samostalnosti je to da smo se mi samostalnosti odrekli, da mi suverenost i nezavisnost dijelimo itd. itd. I kad sam ukazao na taj problem, odnosno na tu činjenicu, kolega Plenković je napao mene, prozvao me za demagogiju, da je upravo ovo što HDZ sad provodi, ovakva Hrvatska, znači ovakvi odnosi Hrvatske sa Europskom unijom, da je to upravo ono što je Franjo Tuđman htio. I rekao je da je primarni, odnosno glavna zadaća ove Vlade, borba protiv populista i demagoga, ne znam koje još titule rekao, poput mene i kolege Bunca. Međutim, mislim da bi gospodinu Plenkoviću, odnosno našem premijeru, glavna borba trebala biti rat protiv siromaštva, rat protiv društvene nejednakosti, rat protiv toga da ljudi spavaju po tramvajima, rat protiv toga da je 200 bogatih obitelji uzurpiralo cijelu zemlju i da se djeca tajkuna koji su u doba HDZ-a pokrali Hrvatsku, da se razbacuju novcima dok jedna druga Hrvatska se smrzava u redovima pred pučkom kuhinjom. Nažalost, takvu vrstu rata, rata protiv odlaska mladih iz naše zemlje, kojih je samo u prošloj godini pod HDZ-om očito otišlo 82 000, takvu vrstu rata HDZ nema namjeru voditi. Ja bih volio da ste rekli, ja ovdje sa govornicem navištam rat nezaposlenosti, rat siromaštvu, rat bijegu mladih iz ljudi iz zemlje, rat porezu na nekretnine, rat PDV-u od 25%. Ne, takva vrsta rata nije ona koju gospodin Plenković ni Europska komisija planiraju voditi. Onda se čak javio i kolega Borić, koji je na dirljiv način pokušao tvrditi da Ivan Pernar, čovjek koji je osnovao Živi zid, čovjek koji ima podršku vlastitog članstva i vlastitih birača, koja je peta najpopularnija osoba trenutno u Hrvatskoj, koji ima 132 000 fanova na Facebooku, da on nema legitimitet da predstavlja i vodi Živi zid, već je kolega Borić iz HDZ-a taj koji će odlučivati, koji će sugerirati koja skupština bi trebala
birati vodstvo Živog zida i naravno u HDZ-u mi smo vidjeli kakvi su tamo izbori, na koji način se provode, koliko ima kandidata za predsjednika HDZ-a, na koji način HDZ financira svoju kampanju itd., itd. Kaže gospodin Borić da bi se institucije trebale sa mnom baviti i da bi maltene ja trebao ići u zatvor, a ne ljudi poput gospodina Ive Sanadera, njihovog bivšeg predsjednika stranke, ili gospodina Karamarka koji je nedavno tužio meni dragog kolegu Miru Bulja. Znači, ne treba Hrvatska navijestiti rat pretvorbenim kriminalcima, uvaženi ne kolega, trebaju oni ići u zatvor. Uvaženi kolega Pernar, ja bih vas lijepo molio, držite se teme. Može. O kojoj raspravljamo i kao što vam je poznato, pogledajte ispred sebe, imate mikrofon. A uzimate mi vrijeme, gospodine, koji vam je upaljen. Da se vrijeme, samo kada. U hrvatskoj sabornici postoji razlas i ne morate dizati ton. Svi vas jako dobro čuju. Hvala lijepo. Hvala vama. Uglavnom, pokušava se stvoriti privid da sam ja ovdje kriminalac. Da sam ja ovdje krivac za to što je, što ljudi preziru saborske zastupnike. Ali vjerujte, gospodine Borić, puno ljudi mi kaže na ulici, ja konačno imam svojeg saborskog zastupnika. Oni zastupnici koji ovu zemlju zadužuju i rasprodaju, koji dijele suverenitet naše zemlje, koji su izdali sve moguće nacionalne interese koje su izdat mogli, to su ti isti zastupnici koji meni dijele lekcije o domoljublju, koji mi govore da nisam dovoljno veliki, vjerojatno Hrvat, ili pak da sam ja izdajnik. A nije izdajnik Ivo Sanader, nisu izdajnici oni koji prodaju INA-u, HEP itd. Međutim, naravno, drugo se nije ni moglo očekivati. Ja bih volio da gospodin Plenković danas ovdje za govornicom rekao sljedeće riječi. Navješćujem rat ljudima, odnosno sucima Ustavnog suda i Vrhovnog suda koji donose presude protiv interesa Republike Hrvatske. Presude zbog kojih smo izgubili milijarde, ne milijune, milijarde. Međutim, smjenu sudaca Ustavnog suda koji su oslobodili bivšeg predsjednika HDZ-a Ivu Sanadera vjerojatno nećemo dočekati. I nijedna presuda protiv tih ljudi neće proći. A nećete čuti niti iz Europske komisije kritike na te odluke Ustavnog suda našeg. Ne, ne. Njima to odgovara jer je Europska unija u službi krupnog kapitala. I onda mene koji sam jedini koji se bori za suverenitet naše zemlje, odnosno da se taj suverenitet ne dijeli s drugim državama, da mi imamo svoje granice, ne da opet budemo, da maknemo granice na kraju i prema Srbiji, da imamo istu valutu sa Srbijom i da u istom parlamentu sjedimo s njima, mene se proziva da sam izdajnik. Zašto? Zato jer sam se slikao sa Boškom Obradovićem. Eto, čin izdaje, slikao sam se. A s kim se slikala sve Kolinda, to nećemo govoriti s kim se slikala, to nije bitno. Ali gospodo i dame, nije bitno tko se s kim slikao, nije bitno da li netko stoji ili sjedi za vrijeme sviranja himne, jer oni ljudi poput Ive Sanadera, ti su se prvi držali rukom na desnom, rukom na srcu i zaklinjali u hrvatstvo, u vjeru, u domoljublje, pa čak i u obračun protiv korupcije i kriminala i navješćivali rat onima koji su upropastili ovu zemlju organiziranim kriminalom. Međutim, naravno, najorganiziranija i najveća kriminalna organizacija, to je, ona je pod zaštitom svih institucija, Vrhovni sud je srušio presudu protiv nje. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Pernaru. Pardon. Znači, već je davno rečeno da su najneobrazovaniji ljudi najoštriji u svojim kritikama zato što niti imaju dokaze za ono što govore, niti su senzibilizirani za protuargumente. Ovo kolega Pernar što vi govorite, to pas maslom ne bi pojao. Tako da zapravo
ono što govorite, govorite već mjesecima i to je 30 istih rečenica koje vrtite iz dana u dan. Niti ima logike, niti konzistentnosti, niti smisla, niti argumenata u tome. Prema tome, to je zapravo uopće pitanje da li na ovakve vaše diskusije treba reagirati, odnosno koliko ima smisla da čovjek kako tako, da se ne spusti u to blato i ostane blatan raspravljajući sa vama. Što se tiče suvereniteta Hrvatske, ono što se događa, to je jedan proces da u Europi je prije 100 godina bilo 20 država, sad ih ima već 60, kad govorimo o Vijeću Europe, u Ujedinjenim narodima skoro 200 država, prema tome nestaju imperije, stvaraju se nacionalne države i onda je pitanje ko će naprosto definirati prava međunarodnog poretka i tih odnosa. Prema tome, Hrvatska treba biti suverena, treba biti samostalna, ali isto tako treba participirati u tim tijelima gdje se definiraju pravila igre i donose zakoni kako će se, koji će definirati međunarodni poredak i po kojem se svi trebaju ponašati. A ovo što vi pričate, to nema blage veze ni sa čim. Zahvaljujem uvaženom kolegi Miroslavu Tuđmanu. Na replici odgovor uvaženi kolega Ivan Pernar, izvolite. Hvala predsjedavajući. Igrom slučaja naletio sam na jedan članak koji kaže: Franjo Tuđman je 1990. odbio ulazak u EU i 5 milijardi dolara. Kaže ovako: Franjo Tuđman je još 1990. odbio ulazak u EU i 5 milijardi dolara, koliko je tada nudila Ujedinjena Europa narodima u Jugoslaviji u zamjenu za mir i politički dogovor. Ja ni za kakve milijarde ne mogu odustati od ideje kojom se sada hrani čitav hrvatski narod. Da mi obnovimo hrvatsku državu, to je za mene primarno, govorio je prvi hrvatski predsjednik. Tuđmanove riječi prenio je Kiro Gligorov u dokumentarnom filmu Tuđman i Milošević, dogovoreni rat. O čemu se radi? Radi se o tome da je Franjo Tuđman bio pristalica Europe u smislu zajedništva suverenih država, zajednice naroda, ali ne kao neke mega Jugoslavije, velike Jugoslavije u kojoj mi činimo 1%, dijelimo suverenitet sa svima i zapravo gubimo sve elemente svoje državnosti, gubimo svoju valutu, gubimo svoje granice, imamo zajedničku vojsku, zajedničke zakone, maltene zajedničku policiju i u konačnici gdje se doslovce ide ka federalnoj Europi, nekoj vrsti federalne Europe, da, i to ne labave konfederacije u kojoj je potrebna naša suglasnost da bi se direktive EU donosile. Već naprotiv, direktive EU se donose pa onda se nama nameću. Kosovo u doba Jugoslavije, odnosno sve odluke koje su se u Beogradu donosile, su morale imati odobrenje Kosovske skupštine. Zamislite taj paradoks. A mi u Hrvatskoj, znači odnosno u Briselu, se odluke donose bez naše suglasnosti. Mi imamo manji stupanj autonomije u EU nego Kosovo u nekada Jugoslaviji. Hvala. Zahvaljujem uvaženom kolegi Pernaru na odgovoru. Sljedeći za repliku javi uvaženi kolega Željko Glasnović. Izvolite. Poštovani gospodine Pernar, ovako, ima jedna poslovica o vojci, kaže ovo. Kaže: u životinskom kraljevstvu papiga najbolje govori, a najgore leti. Vi niste povjesničar, ali ono što ste izgovorili, malo ste me razočarali. Znam da ste prešli sad, mislim, Srpska pravoslavna crkva, to jer ste sad prešli u tu sektu, ne znam. Ali niste povjesničar. Prvenstveno rekao bih jednu stvar. Zašto uporno branite najveću kriminalnu organizaciju u povijesti jugoistočne Europe? Bolje se živjelo u bivšoj Jugi. To je jedan od tih mantri. Toliko se je dobro živjelo da je ta država izvršila etnocid nad Mađarima, Njemcima, najvrednija manjina, ubila je 66.000 žena, djece, staraca, desetke tisuća ratnih zarobljenika, istrebala je hrvatski narod, izmijenila je genetski kod. To je sadašnje stanje hrvatske države, ne samo to. Provela je konfiskaciju, nacionalizaciju, danas to nismo riješili, to je zašto je 7% zemljišta uvedeno u katastar. To je sadašnji problem Hrvatske. Možemo reći 25 godina sa UDBOM. A vi govorite koji je UDBA, slobodno govorite.
Šta je problem, zašto je otišlo, toliko se dobro živjelo da je otišlo iz te države 1,5 milijuna ljudi od 60. 72. To je ekonomska emigracija. Šta je s političkom emigracijom? Vi imate puno fanova na Facebooku, dobro, super, a koga zaboravljate? Imate 350 tisuća Hrvata samo u Njemačkoj koji nemaju duplo državljanstvo, koji su totalno odstranjeni od tog trojanskog konja koji vlada ovdje od 45. godine. Imate čovjeka, šef bjelovarske OZNA-e koji ljude čupo nokte tamo, živi u Bjelovaru, stotine masovnih grobnica i on danas prodaje knjige. I to je hrvatska država. Imate nekakvu Kroslaviju, ne govorite o akademskoj ilustraciji, ovo je akademska ilustracija. A valjda malo naučite povijest, jer vi ste totalno odstranili Hrvate izvan domovine koji su davali milijone dolara za obranu ove države. A šta su dali ti, oprostite izraz, guzičari i redizinirani? Samo su trošili hrvatski novac. A vi zovite koga hoćete, a prvo naučite nešto o hrvatskoj povijesti. Zahvaljujem kolegi Glasnoviću na replici. Odgovor na repliku, uvaženi kolega Pernar, izvolite. Ja se zahvaljujem gospodinu Glasnoviću na tome što je upozorio na nepravde neke koje su se događale u doba Jugoslavije. Međutim, najveća nepravda hrvatskom narodu zbila se na Blajburgu kada su poubijane tisuće Hrvata i poslije... Kolega Glasnović, suzdržite se od komentara, imali ste pravo na riječ, sad dozvolite gospodinu Pernaru da vam odgovori i suzdržite se neprimjerenih riječi u Hrvatskoj saboru. Hvala lijepo, izvolite gospodine Pernar. Hvala. Produžit ćemo vam vrijeme. Nemam problema sa riječima gospodina Glasnovića, samo nek se prijavi za pojedinačnu raspravu, nek priča 10 minuta, nije problema, ali... Ne mogu, ja sam samostalan. Možete se prijaviti za pojedinačnu raspravu, ne u raspravu u ime kluba i možete govoriti 10 minuta na bilo koju temu. Eto, hvala. Htio sam reći da se dogodio masovni pokolj u Blajburgu. Ubijeno je više desetaka tisuća Hrvata, tada 45. Međutim, Hrvatska država nikada taj pokolj nije nazvala genocidom, iako je on bio usmjeren protiv hrvatskog naroda. A zašto HDZ, odnosno Hrvatska država, nije nazvala to genocidom? A ubijeno je više ljudi puno nego u Srebrenici. Zato jer oni koji su sprovodili taj genocid su bili ti isti komunistički kadrovi, voditelji UDBA-e, OZNA-e, KOS-a i Titovi generali koji su zapravo preuzeli vlast 90. ali su promijenili svoje košulje. I da zaštite te zločine, da aboliraju komunistički režim, nisu htjeli nazvati ono u Blajburgu pravim imenom da je to genocid. Ali zato pokolj 700 ljudi, 1000, 2000 ljudi u Blajburgu viču genocid, genocid. Zašto? Zato jer genocid, odnosno zato jer pokolj u Vukovaru nisu počinili hrvatski komunisti među ostalima, a pokolj u Blajburgu, odnosno genocid u Blajburgu, to su počinili hrvatski komunisti nad vlastitim narodom. Hvala. Zahvaljujem na odgovoru uvaženom kolegi Pernaru. Sljedeća se za repliku javila uvažena potpredsjednica Hrvatskog sabora, gospođa Milanka Opačić. Izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče. Pa reagirala bi samo na jednu tvrdnju kolege Pernara za koju mislim da je naprosto štetna ukoliko se bude i dalje ponavljala zbog građana Republike Hrvatske, a to je tvrdnja o tome da ćemo se ponovno sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom naći u novoj Jugoslaviji. Dakle, to je apsolutno netočno. Naš interes je da naša dva susjeda, prva susjeda, Bosna i Hercegovina i Srbija, uđu u Europsku uniju, da postanu uređene zemlje sa demokratskim standardima, a ne da budu ovakve kakve su sad. Dakle, oni su naši susjedi, to ne možemo promijeniti, i naš je interes kao Republike Hrvatske da oni budu uređeni, da uđu u Europsku uniju, da prihvate europske standarde. I nama je, kolega Pernar, vi niste bili ovdje godinama kada smo mi pod pritiskom da uđemo u Europsku uniju donosili brojne zakone, pomicali granice demokratskih standarda, uvodili određene demokratske institute u Republici Hrvatskoj i tako činili hrvatsko društvo bude bolje. Dakle, to isto će se sada primijeniti i na naše dvije susjedne države i zbog toga je vrlo opasna vaša priča o tome da mi ulazimo s njima u novu Jugoslaviju. Naš je interes da oni uđu u asocijaciju koja se zove Europska unija i da
prije nego uđu naravno odrade sve ono što smo odradili i mi i sve zemlje druge koje su ušle u tu asocijaciju i da postanu doista uređene zemlje sa visokim stupnjem demokracije, određenih demokratskih standarda, jer to je garancija i našeg mira u Republici Hrvatskoj i kvalitetnijeg života. Zahvaljujem na replici uvaženoj potpredsjednici Sabora gospođi Milanki Opačić. Odgovor na repliku uvaženi kolega Pernar, izvolite. Kaže gospođa Opačić da se ne može Europska unija uspoređivati sa Jugoslavijom. Međutim, ja vas pitam gospođo Opačić, ako ćemo mi danas sutra opet sa Srbijom i Bosnom dijeliti istu valutu, istu vanjsku granicu, isti zajednički parlament koji je nadređen našem, ponavljam, ne kao u doba Jugoslavije kada je Kosovo imalo autonomiju i kada su sve, ajmo reći, pravne norme koje su bile važeće na razini cijele Jugoslavije morale prvo biti odobrene od autonomne pokrajine Kosovo, po znači Ustavu iz 74. kad je dignut stupanj te autonomije maltene na razinu Republike. Mi, Hrvatska danas, ja vam opet ponavljam, imat će u toj novoj Jugoslaviji zvanoj Europska unija, to jest ima manji stupanj autonomije nego Kosovo, nekad u Jugoslaviji. Ista valuta, ista vojska, zajednička policija, zajedničke granice, zajednički ustav, zajednički zakoni, zajednički parlament. Pa recite mi, gospođo draga, zar to nije opet život u istoj državi? Zar nije cilj Europske unije stvaranje federacije? Zar ne govore Van Rompuy, Tusk i ostali eurobirokrati upravo da je to cilj Europske unije? I postupno lišavanje suvereniteta, korak po korak. Kažu na engleskom step by step. I vi ćete reći Pernar je demagog, ali vjerujte mi da Stjepan Radić i dr. Ante Starčević, kao i dr. Ivan Pernar, doktor prava, na kojeg je izvršen atentat u Narodnoj skupštini Jugoslavije, oni da su danas živi i da su ovdje sa nama, oni bi stajali ovdje uz mene, a ne tamo uz vas. Hvala. Zahvaljujem kolegi Pernaru na odgovoru. Sljedeći za repliku javio uvaženi kolega profesor Božo Ljubić. Izvolite. Zahvaljujem kolegice i kolege zastupnici. Svoju ću repliku početi riječima jednog filozofa iz 10. stoljeća koji je jednom odgovoru rekao: postoje četiri vrste ljudi. To su oni koji znaju i znaju da znaju, to su učenjaci, slijedite ih. Druga vrsta su oni koji znaju i ne znaju da znaju, to su zaspali, probudite ih. Treća vrsta su oni koji ne znaju i znaju da ne znaju, oni traže, podučite ih. I četvrta vrsta su ljudi, oni koji ne znaju i ne znaju da ne znaju, to su neznalice i držite se podalje od njih. Dakle, dvojno sam se dalje odgovarati na ovakve rasprave. Međutim, treba ispraviti nekoliko netočnih navoda. Prvo, Europska unija nije državna zajednica, već zajednica država, ako je i to. Dakle, to je definicija konfederacije. Treća stvar, strateški cilj Republike Hrvatske prilikom ostvarenja nezavisnosti i ciljevi koje je predsjednik Tuđman, prvi predsjednik Hrvatske, proklamirao su bile uključenje Hrvatske u Europsku uniju i NATO. Treća stvar, dakle, Hrvatska kao suverena država koja je to postala i koja će to ostati, treba saveznike i partnere. Ja pitam sve one koji su protiv članstva Hrvatske u Europskoj uniji, da li oni žele možda da se Hrvatska uključi u zajednice kao što je zajednica nezavisnih država, gdje su Rusija, Uzbekistan, Turkmenistan, Tadžikistan ili Moldova, ili je prirodan okoliš za Hrvatsku konferencija, islamska konferencija, zajednica zemalja. Prema tome, Europska unija je okvir u kojem Hrvatska održava svoj suverenitet. Ne treba zaboraviti da je u procesu pridruženja Hrvatske Europskoj uniji Hrvatska postala bolja država i u zaštiti okoliša, i u zaštiti radničkih prava, i u zaštiti socijalnih prava, ako hoćete i u borbi protiv korupcije. Dakle, Hrvatska zapravo nema ni jednog razloga da žali što je članica Europske unije i sama činjenica da i naši susjedi i one zemlje koje su dalje od Europske unije nego što je Hrvatska, žele članstvo u Europskoj uniji, govori da je ta zajednica zapravo još uvijek, bez obzira na krizu u kojoj se nalazi i u potrazi za svojim identitetom, magnet za države. Hvala. Zahvaljujem
uvaženom kolegi Boži Ljubiću. Povreda Poslovnika, uvaženi kolega Gordan Maras, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedavajući. Ja bih vas molio da, evo, povrijeđen je Poslovnik, više članaka, ali možemo krenuti od članka 14. pa nadalje. To su opće odredbe Poslovnika, da ovdje vrijede određeni uzusi. Ovdje je danas ujutro, nakon što je premijer Plenković najavio borbu protiv populizma, što ja nemam ništa protiv, njegovo je pravo da to radi, ohrabrio svoje zastupnike koji inače do jučer to tako nisu radili, da počnu druge zastupnike, u ovom slučaju gospodina Pernara, vrijeđati i uspoređivati sa poslovicama iz prošlosti. Danas slušamo, evo, sad treći zastupnik za redom iz HDZ-a ohrabren, kažem, gospodinom Plenkovićem, jer tako su oni u HDZ-u naučili. Kad predsjednik kaže, pokaže, gle, tam vam je zastava, svi krenu u jednom smjeru. Ne? Tako da oni su sada već treći za redom u poslovicama počeli uspoređivati Pernara sa ovim ili onim iz povijesti, načinom na koji govori, šta argumentira. Gledajte, čovjek može govoriti ako želi šta god želi, pa makar bila najveća glupost. Ali nemate pravo ga vrijeđati. Ja vas molim da na taj način i vi vodite ovu sjednicu i kažete kolegama iz HDZ-a da to više ne radi. Mislim da to nije u redu. Gospodine Maras, vi ste zloupotrebili institut povrede Poslovnika, jer članak 14. uopće ne govori o tome. Mogli ste eventualno govoriti o članku 232 što se tiče dnevnog reda, a ove opće odredbe fulali ste, da ne kažem što. Hvala vam lijepo. Odgovor na repliku, uvaženi kolega Ivan Pernar, izvolite. Hvala uvaženi predsjedavajući. Pa vidite, Jugoslavija je po Ustavu iz 74. bila zajednica država ili republika, to je bilo i temelj za naše odcjepljenje iz te državne zajednice. Ali sam vam na primjeru Kosova pokušao objasniti da je autonomija tadašnje autonomne pokrajine unutar Jugoslavije bila veća nego je danas Hrvatske unutar Europske unije. Da je Europska unija konfederacija, a ne federacija, tada bi prvo Hrvatski parlament trebao prihvatiti određenu legislativu, određene zakone i svi drugi parlamenti, a tek onda bi ih u Briselu Europski parlament mogao proglasiti kao zajedničkima, a ne obratno, da elita, nekolicina predstavnika iz velikih država donese zakone, pa onda sve male države moraju to primjenjivati htjele ne htjele. Međutim, gospodine Ljubić, apropo vaše kritike, reći ću samo da za razliku od predsjednika HDZ-a BiH Dragana Čovića, moja obitelj nema vilu od 5 milijuna maraka u Mostaru, u predjelu poznatom naselju Bare kao Beverly Hills. Niti je moja obitelj mijenjala tok rijeke da bi ona prolazila pored njihove kuće, odnosno moje kuće. I to što je HDZ napravio u svoju korist u BiH, a u odnosu na to što se događa hrvatskom narodu u BiH, to, gospodine Ljubić, nije vam na čast, nego na sramotu. A od vaših priča o i što je najgore, to bogatstvo ste stekli na pričama o ugroženosti hrvatskog naroda i njegovoj obespravljenosti, čime ta gadost postaje još i veća. Hvala. Zahvaljujem kolegi Pernaru. Sljedeći za repliku javi uvaženi kolega Goran Aleksić. Izvolite. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Kolega Pernar, ja moram na temelju vaših negativnih opisa Ustavnog suda reagirati. Ustavni sud je časna institucija. Ustavni sud je u zadnjih godinu dana donio tri vrlo važne odluke. Prvo je donio odluku da neće suspendirati zakon o konverziji. Zatim je donio odluku da su prekršene odredbe protiv banaka ustavne, na temelju čega se banke mogu goniti prekršajno i na temelju čega im se može naplatiti od 9 do 25 milijardi kuna prekršajnih kazni. I konačno, Ustavni sud je ukinuo dio revizije Vrhovnog suda koji se odnosi na valutnu klauzulu u kreditima s švicarcima, takozvanim švicarcima, i koji se odnosi na nepoštenost ugovornih odredaba za Sberbank.
Ustavni sud je naložio Vrhovnom sudu da ponovo preispita nepoštenost valutne klauzule CHF i da preispita odredbe o nepoštenosti promjenjive kamatne stope za Sberbank. Dakle, Ustavni sud je korektiv pravosudne vlasti, sudske vlasti, i kao takav korektiv on je u zadnjih godinu dana donio tri vrlo važne odluke i zbog toga sam ja dužan i obavezan braniti njihov dignitet ovdje, jer nema tko drugi to osim mene, pošto znam i upućen sam u njihov rad. Stoga niste u pravu kad je u pitanju Ustavni sud. Odgovorit će uvaženi zastupnik Ivan Pernar. Poštovani kolega Aleksić, bile su dvije presude vrlo ključne za politički život. Jedna je bila ta da se HDZ osudio kao kriminalno organizirana skupina na čelu sa svojim predsjednikom Ivom Sanaderom. Tada su svjedočili članovi HDZ-a, blagajnici, rizničari i tako dalje na sudu. Ne samo da su davali iskaze koji su osuđivali izvlačenje novca iz javnih poduzeća, financiranje kampanja HDZ-a i tako dalje, već su i putem medija se kajali zbog toga. Međutim, Vrhovni sud ruši presudu protiv HDZ-a, pravomoćno. Potom dolazi do krucijalne stvari gdje Ustavni sud ruši presudu protiv Ive Sanadera. Tko je jedini koji ima korist od rušenja pravomoćne presude Ivi Sanaderu? Osim Ive Sanadera i HDZ-a, to je još i mađarski MOL. To su oni koji su imali korist od te presude. I najšokantnije od svega je bilo kad je arbitražni sud presudio protiv nas, bivši predsjednik HDZ-a koji se držao s desnom rukom na srcu i stajao dok se intonirala himna, on je pozdravio tu presudu. On je rekao, ova presuda je ispravna presuda. I hoću reći da je Ustavni sud taj koji je Hrvatsku doveo u poziciju da ne može dokazati da je bilo koruptivnih radnji u slučaju prepuštanja upravljačkih prava nad INA-om, a koje će na kraju dovesti i do zatvaranja Sisačke rafinerije i tako dalje. I taj isti Ustavni sud smatra da je primjena valutne klauzule dopuštena. U istinu ste otišli potpuno od teme i ja molim i vas i sve ostale da se drže teme. To što ste govorili nema blage veze sa temom o kojoj mi do danas cijelo prije podne raspravljamo. S time bismo završili replike na izlaganje zastupnika Pernara i zadnje će biti rasprava uvaženog zastupnika Mire Bulja. Izvolite. Gospođa Sonja Lahek nije ovdje stranka. Gospodine, kolega Pernar, nemojte dobacivati iz klupe. Htio sam u 15 minuta, dosta je koliko imam vremena. S vašim jabukama bilo, ne trebate dalje nastavljati. Htio sam... Ja vas opominjem, kolega Pernar. Htio sam unutar 15 minuta detaljno elaborirati svoje mišljenje o mandatno-imunitetnom povjerenstvu, odnosno zašto je donesena ovakva odluka i uzrocima zbog koje je do nje došlo. Znam, dajte se držite teme, molim vas, vi spominjete razne događaje koji nisu vezani uz temu. Tema je gospodin Karamarko, odnosno je li on bio kriminalac ili nije, ili je otišao zbog kriminalnih radnji. Ne, to nije tema, tema je skidanje. Izvoli, ja vas opominjem po drugi puta, izvolite napustiti dvoranu. Kolega Reiner, molim vas da završimo u miru, imam svoje vrijeme da izložim problematiku, da svi shvate poantu. Oprostite, prekinite kolega Sinđić, ja vas molim da riješimo ovu situaciju, da kolega Pernar izađe van ili dobrovoljno ili ćemo pozvati stražu. Pa i to je bilo u povijesti ovoga Sabora, bilo je takvih ekscesnih osoba, pa ako, ja znam da to vama odgovara stvaranje spektakla, ali svejedno. Smijem ja nastaviti? Bolje da prekinemo prije nego što završi spektakl koji je izazvao kolega Pernar. Vrijeme će dobiti kolega Sinčić, bez brige budite. Prekinite vrijeme, naravno da prekinite vrijeme.
Budući da se kolega Pernar umirio, dajte izvolite nastavite kolega Sinčić. Predsjedavajući, dakle mislim da je izrazito važno za moralnu higijenu i hrvatskog društva i Sabora da pročitam što je gospođa Vlahek izjavila. Nalogodavci zločina, radi se o napadu na nju nakon svjedočenja u slučaju izvlačenja novca iz Hrvatske pošte, nalogodavci zločina su najviše rangirani pripadnici zločinačkog kriminalne organizacije koja je opljačkala još uvijek pljačka Hrvatsku i hrvatski narod, a koja sam posljednjih desetljeća istraživala, raskrinkavala, prijavljivala, svjedočila protiv njih, dodajući da je bila dovoljno naivna da vjeruje institucijama sistema. Tu nije samo pitanje Karamarko, tu se spominje i Milanovićeva obitelj da je navodno izvlačila neki novac. Kada će biti pokrenute istrage i kada ćemo početi štititi naše zviždače? Vratit ću se na gospodina. Zanimljiv je slučaj gospodina Stanića, sindikalista u Hrvatskim autocestama, koji je također bio izložen teror dok je upozoravao na nezakonitosti i izvlačenje novca. Recimo jedan primjer. Stanić tvrdi da je ministar unutarnjih poslova utjecao na stopiranje istražnih radnji protiv čelnih ljudi HAC-a. Kolega Sinčić, molim vas, oprostite, zaustavit ćemo naravno vrijeme dok se ne razriješi ova situacija da kolega Pernar, koji silom želi privući pozornost javnosti i medija, sad konačno će biti sretan, evo ga. Izvolite. Tražim stanku u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice od 5 minuta dok se ne pripremi. Ne može unutar moje govora. Rad sjednice. Da se nešto govorimo o klubu. Kolega Sinčić, ja ću smatrati da vi niste ni počeli govoriti. Vama je uskraćeno, nažalost, zbog vašeg kolege vrijeme, vi imate pravo govoriti svako vrijeme, naravno iskoristiti svoje vrijeme, pa ćemo napraviti sad stanku radi mira u ovom Saboru. Da. Ja vam se ispričavam što, evo, nažalost ste ometeni u izlaganju svome. Dok čekamo na nastavak sjednice Sabora koja je prekinuta zbog pokušaja izbacivanja zastupnika Ivana Pernara zbog ometanja sjednice i stavljanja jabuke na stol, uključit ćemo se u audio prijenos sa Facebook stranice zastupnika Ivana Pernara, pa poslušajmo što on kaže. Protiv njih treba krenuti institucija, ne protiv Živoga zida. Moje Beljak, dragi, vidiš ti gdje smo se mi našli. Pa ja sigurno neću mirno izaći jer ovo je fašizam, ovo gdje se zastupnike koji razmišljaju drugačije izbacuje. Gdje se zastupnike koji ne misle kao
vladajući režim jednostavno tjera van iz sabornice, to je za mene prihvatljivo, ne znam kako vi dišite. Apsolutno ne prihvatljivo, zato ja sam tu. Iako sam bolestan, ali evo, tu sam, u obrani demokracije. Hvala vam, gospodine Belja. Meni je šokantno da Reiner prekida sjednicu, onemogućava izlaganje zastupnika, tobože da bi održavao reda, u suštini samo da, zapravo da onemogući sabor u svojem radu. Mislim da nije adekvatan izbor za osobu koja vodi, i kada vodi moram ovdje pohvaliti i Gorana Jandropovića, Gordana i Miljana Brkića i onu, kak se zove, Opačić. Oni nikad ne rade ovakve cirkuse, uvijek dozvoljava ljudima da govore, pa čak ni Petro, koji zna biti netolerantan, nikad u ovakvu situaciju nije išao raditi. Tako da mi nije jasno zbog čega smo se mi našli trenutno u ovoj situaciji. A što sad raspravljaju? 5 minuta je prošlo. Pa ja ne znam zapravo koji je smisao ovog svega i nije mi jasno zbog čega gospodin Reiner može jednostavno reći povlačim mjeru koju sam izrekao, nastavlja se sjednica, dopušta se Sinčiću da govori. On je to mogao napraviti, nije to htio napraviti. Htio bi ja nešto kazati. Reci. Htio bi reći da Htio sam reći da ovaj problem ne nastaje kada predsjeda netko drugi, gospodin Jandroković, Milijan Brkić ili gospodin Petrov, oni su mnogo tolerantni kod rasprave, nego uvijek su konflikti kada predsjeda gospodin Reiner. I poručujem ovom prilikom da mora biti tolerantni i dozvoliti da se zaokruži priča. To što se možda na čas čini da se nekim uzmu kameru. Još nešto samo. Znači, mi moramo dovesti red u liječnici da se može nastaviti sjednica. Ako ste vi solidarni sa gospodinom Pernarom, jeste, prvo ćemo vas izneti iz odborane. Gospodine Beljak, ako vi mislite ostati gdje jeste, da ne možemo doći gospodina Pernara, onda ćemo izneti vas. Idemo po redu. Evo, ovo mi je demokracija, ovo mi je demokracija Hrvatskoj. Ovo je, na ovakav način funkcionira Hrvatski sabor. Zastupniče, meni žao, samo ovo. Ovo je demokracija. Gospodine Pernar, meni je žao što ovo moram napraviti, ali poslovnik moram. Znači. Ovo je demokracija. Ovo je HDZ! Ovo je Rajna! Ovo su njihove metode! Ovako se upravlja u Hrvatskom saboru, dame i gospodine. Ovo je njihova politika slobode govora i demokracije i Europske unije i ljudskih prava za koje se zalaže Andrej Plenković. To su njihove metode. Poštovani gledatelji, ispričavamo se zbog ovih tehničkih poteškoća, ali bio je ovo prijenos uživo sa Facebook stranice Ivana Pernara. Sudeći prema snimci, on je upravo iznesen iz sabora od strane sigurnosnih službi sabora i pretpostavljamo da...